Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, dragi moji prijatelji, prvašice i prvaši. Evo, na početku videa vidjeli ste Zorana Milanovića kako je došao u crkvu, demonstrativno ignorira svećenika, odbija se krstiti, jer on služi Antikristu, on je sluga Sotonska, komunista, bolševik, obožavatelj Srba, brani Vučića, njegovu politiku, srpsku politiku, Republike Srpske politiku, Dodika, kaže da u Srebrenici nije bilo genocida, a kad se sjetimo da je 90. godina pobjegao iz Hrvatske, da je ratni dezerter i čekao ishod rata, što više da kažemo o njemu. Zašto je došao u crkvu? U crkvu je došao da prikuplja političke pojene, pristaše na desnom biračkom tijelu, jer uskoro će završiti njegov mandat i kandidirat će se za novi mandat. On je bio 25. ožujka ove godine na obilježavanju 31. obljetnice osnutka 101. brigade HVO-a Derventa. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, jasni su mi oni ljevičari, komunisti, bolševici, antikristi, koji služe Sotoni da glasaju za Zorana Milanovića. Ali mi nisu jasni oni koji su domoljubi, koji su državotvorci, koji vole svoju domovinu Hrvatsku, koji su dragovoljci, koji su branitelji i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini, da oni glasaju za takvog čovjeka. Meni to nije jasno. Čovjek koji kaže, gdje se pojavi Barija Kosa, da on napušta obilježavanje, gdje on kaže da treba zabraniti naš pozdrav za dom spremni s kojim smo branili Hrvatsku, i vi glasate i dajete povjerenje na izborima takvom čovjeku. Hrvatice i Hrvati, pa zar nemate mozga? Kako možete glasati za Sotonu, za Antikrista? Kako možete glasati za onoga koji nije dragovoljac Domovinskog rata, nego ratni dezerter? Meni to nije jasno. Ali, ako čujete Velimira Bujanca da ga reklamira, da pozivate, da glasate za njega, vi ćete glasati za njega. Meni to nije jasno. Evo, hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, Hrvatska nije slobodna, oslobodimo Hrvatsku, bez borbe nema slobode. Bog i Hrvati, za dom spremni. A još jedan put, evo, pogledajte video gdje Antikrist dolazi u crkvu, odbija se krstiti i demonstrativno ignorira svećenika.